zbog aflatoksina prekinut otkup mlijeka. Proizvođači šokirani sporanim način provedbe testiranja. Veterinarska inspekcija nam nije službeno zabranila isporuku. Iako je i dalje nepoznato kada će biti postavljena, u Vukovar stigla prva ploča s dvojezičnim natpisima. Naputke za dalje u Uredu državne uprave čekaju iz Ministarstva uprave. Izložba Velikaši i plemići Srijemske županije otvorena u Hrvatskom domu u Vukovaru. Dobar vam večer, dobrodošli u Dnevnik Vinkovačke televizije. Zbog aflatoksina najveće hrvatske mljekare prekinule su otkup mlijeka. Stotine proizvođača našlo se na mukama. Šokirani su ponajprije zbog načina na koji se sve odvijalo, te način provedbe testiranja smatraju spornim. Iz zajednice seljaka Slavonije i Baranje tvrde da otkupljivači na nekim farmama nisu niti napravili kontrolu, već su ponudili sredstvo koje iz stočne hrane uklanja aflatoksine, a koje stoji 1600 kuna, što si mljekari ne mogu priuštiti. Ovakav potez iznenadio je i resornog ministra. Smatra da su o svemu trebali najprije obavijestiti ministarstvo i dostaviti im rezultate svojih analiza na dodatnu potvrdu veterinarske inspekcije. Reagirali su i iz Odbora za poljodjelstvo, selo i seljaštvo Vukovarsko-srijemske županije. Nalaze proizvođači nisu dobili, tvrde da su otkup mlijeka u kojemu je utvrđena veća razina aflatoksina u Megleu zaustavili na osnovu svojih internih nalaza. Među proizvođačima koje je Megle obustavio otkup je i Željko Mitrović iz Berka, koji dnevno predaje oko 3500 litara mlijeka. No, rade nam u laboratoriju koji prvenstveno nije ovlašten da bi to radio. Veterinarska inspekcija nam nije službeno zabranila isporuku mlijeka, znači nemamo nikakav papir da smo isključeni iz utakmice službeno. Ovo je ozbiljan problem u kojemu su se našli svi proizvođači situacijom nezadovoljni. Iz Odbora za poljodjelstvo, selo i seljaštvo Vukovarsko-srijemske županije odlučili su reagirati. Postoje tvari koje se dodaju u hranu i koje fiksiraju mikotoksine. Aflatoksin je zapravo toksin koji je produkt pljesni Aspergillus flavus i ovaj problem u kojem smo se našli zapravo posljedica sušne godine i znamo da se u takvim godinama događaju takve stvari. I evo, županija će nastojati pomoći u jednom dijelu, barem oko nabave tih fiksatora mikotoksina. Sve dok mlijeko ponovno ne bude išlo u cisterne, proizvođači ga moraju bacati i vjerovati nalazima mljekare. Proizvodimo se i gubitak dodatni koji ćemo jako teško sanirati u ovoj godini kakva je već do sada. Ovo su samo dodatni udari koje bojim se da nećemo moći financijski izgurati. Zanimljivo je da aflatoksin nikada nije bio predmetom pretraživanja u hrani. Mnoge nejasnoće su snašle proizvođače koji su u cijeloj priči od prvog dana, kažu, bili prepušteni sami sebi. Ako to ostane na nama da mi saniramo kao proizvođači, to mogu slobodno reći, slobodnom procjenom da narednih mjesec dana može biti 50% farmi koje će biti zatvorene. I stvarno očekujemo konkretno da nas se obešteti. Mislim, znamo kako se reagira u kriznim situacijama. Međutim, problem je što još nitko koji bi trebao nije prepoznao da smo mi sad u kriznoj situaciji. Ne samo mi kao proizvođači, nego kažem, to je veliki javno-zdravstveni problem i problem poljoprivrede, proizvodnje i proizvodnje mlijeka. S aflatoksinom otvorena je još jedna stranica knjige problema koji su se nagomilali i kojima proizvođači mlijeka ne vide kraj. U Odboru za poljodjelstvo, selo i seljaštvo Vukovarsko-srijemske županije nude slamku spasa. Da smo mi kao županija Vukovarsko-srijemska spremni pomoć, i to konkretno pomoć, a isto tako kao proizvođač da očekujemo pomoć od ministarstva i to konkretnu pomoć. Ne znam kako ćemo je dočekati jer evo nisu nam uspjeli sanirati ni posljedice suše, a kako će tek sad onda sanirati posljedice suše, jer ovo se desilo naknadno.
A posljedice uvođenja dvojezičnosti u Vukovar i dalje su aktualna tema. Prve dvojezične ploče izrađene su i stigle su u Vukovar, no i dalje je nepoznato kada će biti postavljene. Naime, po uputama Ministarstva uprave, Ured državne uprave naručio je dvije dvojezične ploče koje bi uskoro mogle biti postavljene na zgradi, no do toga će ipak doći tek nakon koordinacije s ministarstvom koje je i naložilo izradu istih. Ploče će se po dimenzijama razlikovati od dosadašnjih, a natpisi će biti latinični i ćirilični. Dakle, to su prve ploče. Imate li informacija, ima li još takvih ploča da neko izrađuje? Pa evo, imam neslužbene informacije od kolega iz drugih državnih institucija da su i oni dobili sličan nalog, znači da se ide u izradu ploče. Predstavljanje pet pravaca biciklističko-pješačkih staza programa za pet tema je današnje konferencije za novinare Đakovačkog HDZ-a. Đakovo je, kako su naglasili, jedan od rijetkih gradova koji nema niti jedan metar biciklističke staze. Najavili su izgradnju i obnovu sportskih objekata, fitness centra na otvorenom te izgradnju skate parka. Kada je riječ o ulici Kralja Tomislava za koju se potpisivala peticija za Đakovačke HDZ-ovce, nema dvojbe. Ona za promet, bili su izričiti, neće biti otvorena. Cilj nam je povezati Đakovo biciklističkim stazama s prigradskim naseljima, pojasnili su novinarima Đakovački HDZ-ovci. Odradit će to u pet smjerova. To su Kuševac, Ivanovci, biciklistička staza prema Jošavi, prema Đakovačkim Selcima, Piškorevcima i Budrovcima. Nadovezujući se na ovo što je Jasenko pričao, reći ću da jedna mala općina Antunovaca, nešto više od 3000 stanovnika, da su nominirali 2011. godine na Europski fond izgradnju biciklističko-pješačke staze Ivanovac-Antunovac-Grad Osijek. I ta jedna mala općina je dobila 100% bespovratna sredstva u iznosu od 3,5 miliona kuna. Tim načelima, nominirajući projekte prema europskim fondovima, rukovodit će se i u HDZ-u Đakovo, a sve u želji podizanja razine kvalitete života u gradu. Svjedoci smo, nažalost, da Đakovčani nisu pretjerano aktivni u sportsko-rekreacijskim aktivnostima i smatram da bi upravo ove biciklističke staze mogli njih privući i aktivirati da ponovo počnu sudjelovati u rekreacijskim djelatnostima i učine svoj život kvalitetnijim. Najavljena je izgradnja i obnova sportskih objekata u gradu. Obnova igrališta na Hrvatskom Sokolu i uređenje sportskog trga bit će im u prioritetima. Znamo da je to, možemo tako reći, sportsko-kultno mjesto našega grada gdje su brojni odrastali uz loptu i znamo da Đakovčani tamo rado odlaze rekreirati se, igrati nogomet, košarku, baviti se nekim drugim sportovima. U planu im je izgradnja novih sportskih rekreativnih igrališta u naseljima Dračica, Kolodvor i Piškorevačko brdo. Postojeća sportska igrališta u svakoj gradskoj četvrti rekonstruirat ćemo, izgraditi skate park i fitness centar na otvorenom, najavili su nadalje u HDZ-u Đakovo. Iz Vukovarske podružnice Hrvatske narodne stranke, komentirajući trenutačnu sliku grada Vukovara, ponudili su rješenje za tešku situaciju s naglaskom na proizvodnju i obrtnike. Rješenje vide u najmu lokala za 1 kunu. U Vukovarskom HNS-u se pitaju jesu li druge političke opcije svjesne ozbiljnosti situacije u gradu u kojem su samo prošle godine zatvorena 133 obrta, a na svaki otvoreni obrt 2 se zatvore. Mi smo svjesni objektivnih razloga zašto se obrti zatvaraju. S jedne strane imate recesiju, s druge strane ima problem javne uprave koja realno nije iz Vukovara, ali to treba pitati neke druge političke opcije koje su vladale svih ovih godina, koje su donijele kao rezultat toga takvu situaciju u gradu i to je uzročno-posljedična veza i u obrtima. Ono što u gospodarskoj slici grada HNS-ovce najviše zabrinjava je konstantno zatvaranje obrta i neotvaranje novih. Promatrali smo kroz dostupne podatke proteklu godinu i neke godine prije gdje imamo samo udio proizvodnih djelatnosti od otprilike 25% u ukupnom broju obrta. Konstantno se zatvaraju, to je ono što je loše. Federbach dodaje kako Vukovarci nažalost ne mogu osigurati svoju egzistenciju zbog čega dolazi do dodatnog odljeva stanovništva, a ako se ovako nastavi, slika će biti još gora.
No vodstvo Hrvatske narodne stranke podružnice Vukovar ne želi samo nabrajati probleme u svom gradu, nego je ponudilo i konkretne mjere za rješavanje. Mjera da se lokali, odnosno javni prostori daju za kunu, jedan metar kvadratni, jedna plus jedna godina. Znači prvu godinu besplatno praktično, znači kunu je taj nekakav metar kvadratni uz mogućnost produženja za prilikom samozapošljavanja. Prvenstveno najugroženije kategorije, to su dugotrajno nezaposleni, mladi i nekakve starije kategorije. Gradski, županijski i državni prostori na taj bi način bili iskorišteni, odnosno bili bi stavljeni u funkciju, a pri tome otvorila bi se i nova radna mjesta potrebna za oživljavanje proizvodnje u Vukovaru. A u Vukovaru, točnije u Hrvatskom domu, otvorena je izložba Plemići i velikaši Srijemske županije. Domaćini izložbe arhivskog gradiva su Hrvatski državni arhiv i Državni arhiv Vukovar. Izložba arhivskog gradiva na 22 plakata prikazuje grbovnice, darovnice, plemičke svjedodžbe i brojne druge dokumente i isprave oko stjecanja i dokazivanja plemstva na području nekadašnje Srijemske županije u vremenskom rasponu od sredine 16. do polovice 19. stoljeća. Državni arhiv u Vukovaru domaćin je izložbe, a na njihov poziv za suradnju odazvale su se i srodne arhivske i muzejske ustanove. Tako je, na primjer, za potrebe ove izložbe naš susjedni državni arhiv u Osijeku u izvorniku, što građanstvo ovdje ima priliku vidjeti, izložio ispravu, to je darovnicu Huga Karla Franje von Elca iz Elcovog vlastelinstva iz 1734. godine. Isto je tako, Gradski muzej u Vinkovcima za ovu potrebu posudio i dvije grbovnice takozvanog vojnog plemstva. Izbor iz bogatih arhiva napravio je autor izložbe i tekstova Ladislav Dobrica, voditelj odsjeka za starije arhivsko gradivo Hrvatskog državnog arhiva. Nadam se da će svi posjetitelji ove izložbe, kad pogledaju izložbu i prelistaju katalog, naučiti neke stvari, znači što u feudalnom društvu znači plemstvo, što znači biti velikaš, isto tako koji su plemići, odnosno velikaši, obitavali na prostoru Srijemske županije i što je županija kao takva značila u kasno feudalnom razdoblju 18. i 19. stoljeća i konačno vidjeti sva ta imena, jel, koja sam sabrao u ovome katalogu. U izložbi je predstavljen samo jedan dio plemića i velikaša u dugom povijesnom razdoblju. Naime, objavljene su samo one grbovnice koje se u državnom arhivu nalaze u izvorniku. S aspekta arhiva istaknuo bih u biti katastar plemića. Zašto? Zato što je on bio vođen u kontinuitetu od kraja 18. stoljeća do polovice 19. stoljeća. U glazbenom dijelu programa izložbe sudjelovao je gudački trio Srednje glazbene škole Josipa Runjanina u Vinkovcima, a povijesne tekstove čitali su Ivana Petričević i glumac Ivan Čačić. Povodom Međunarodnog dana materinskog jezika u osnovnoj školi u Starim Jankovcima upriličena je prva školska večer rusinske poezije. Učenici koji polaze nastavu rusinskog jezika i kulture upriličili su i kraću reviju rusinskih nošnji te etno izložbu pod nazivom Otrgnuto od zaborava. U prigodnom programu sudjelovali su učiteljice i učenici od 1. do 8. razreda rusinskog jezika i kulture osnovne škole Stari Jankovci. Tamo je prije 3 mjeseca započela nastava njegovanja rusinske kulture. Ima 29 učenika od 1. do 8. razreda i evo polako smo počeli učiti rusinsku azbuku, tiskana pisana slova, rusinsku kulturu, tradiciju, vjeru. Na početku programa učenici su posjetitelje upoznali s poviješću Rusina i njihovim dolaskom u Hrvatsku. Naime, prvi Rusini doselili su upravo u Stare Jankovce, nakon toga u Petrovce, a zatim i u ostale dijelove Hrvatske. Očuvanju rusinske kulture na ovom području uvelike je pridonijela i književnica, odnosno pjesnikinja Ljubica Segedi Falc, koja je pozdravila njegovanje rusinske kulture među mladim naraštajima. Pa to je, mislim, jedina i najbolja mogućnost da jedan narod ostane duže živ. Program prve večeri rusinske poezije podržale su i općinske vlasti. Zamjenik načelnika općine Stari Jankovci Mijo Šajtoš između ostalog istaknuo je suživot u općini u kojoj je svaki treći stanovnik pripadnik neke od nacionalnih manjina. Proteklih 40 godina po popisu pučanstva od većinskog hrvatskog naroda i 16 manjina koje žive na području općine Stari Jankovci, jedino rusinska manjina zabilježava kontinuirani porast. Dakle, svaki 10 godina 10 do 15% ih je više
Oni obogaćuju našu sredinu, općina Stari Jankovci, ovo je nacionalna multietnička. Uz povijesne podatke o Rusinima i druženje s Ljubicom Segedi Falc, učenici koji pohađaju nastavu rusinskog jezika i kulture upriličili su i kraću reviju rusinskih nošnji te etno izložbu pod nazivom Otrgnuto od zaborava. A u zaborav nikako neće pasti emisija Pop Rock Tambure Vinkovačke televizije, no prije druge sezone o kojoj ćemo govoriti kada dođe vrijeme i službeno smo završili prvu, kako drukčije nego dodjelom zaslužene nagrade najboljima. Glavnu nagradu automobil Kia Rio podsjetimo osvojio je tamburaški sastav KAS. U veselom i glazbenom raspoloženju preuzeli su nagradu, a okupljene zabavili prigodnim bečarcem. Svojim performansom dokazali su i zbog čega su pobjednici prve sezone šova Pop Rock Tambure. Vrijedna nagrada stigla je u ruke pobjednika. Još jedan i ključ. Zahvaljujem. I sretan put i ugodnu vožnju. Hvala lijepo. Hvala vam. Tamburaški sastav KAS nešto više od 6000 glasova odnio je pobjedu u finalnoj emisiji. Borba za prestižnu titulu najboljeg tamburaškog sastava na ovom području vodila se između 8 bendova, no pored titule najboljih, najslađa je ipak vožnja u novom limenom ljubimcu. Test vožnja uspješno odrađena, zadovoljstvo nagradom opravdano. Moram priznati da je odličan auto, jedino malo goriva fali, ali mislim da ćemo i to ćemo nekako riješiti i dogovoriti. Ne, sve u svemu izvrsna nagrada, još bolji auto. Ne ja sam šta puno pričati. Riječ je o automobilu koji predstavlja kvalitetu i modern dizajn. Takve procjene dolaze od strane novinarskih stručnjaka za automobilizam, te od strane zaljubljenika u metalne ljubimce. Stoga je logično da najbolji tamburaši i voze na automobil okićen mnogobrenim titulama. Stvarno su sve pokazalo da jesu najbolji tamburaši koji su bili na nagradnoj igri, odnosno natjecanju. I drago nam je da smo i ove godine u suradnji sa Vinkovačkom televizijom mogli pokloniti još jedan automobil. Suradnja Autocentra Duo i Vinkovačke televizije kao i drugih sponzora sudionika ovog glazbenog projekta ispostavilo se dobitnom kombinacijom zabavnog programa Vinkovačke televizije. Čestitamo onima koji su bili najbolji, u ovom slučaju to je tamburaški sastav KAS i nama je doista veliko zadovoljstvo da su danas sjeli u Kia Rio i da mogu krenuti svojim kućama i promovirati i Kiju i Vinkovačku televiziju i sve ono što je kvalitetno i dobro, a što vjerujem da smo i našim gledateljima pokazali. I službeno oproštaj od prve sezone najbolje je možda završiti porukom pobjednika. Baš smo sretni. Mi volimo Kiju. Hvala. Vinkovačkoj televiziji. I AC Duo! Iako ga željno iščekujemo, a i kalendarski je sve bliže, u vikendu pred nama zima ne daje prednost proljetnom vremenu. Čeka nas još snijega, glavnina noćas i ujutro, te pogotovo u noći od subote na nedjelju. Doduše, u Slavoniji će sutra padati uglavnom kiša, no oni koji planiraju na put trebaju se pripremiti na nove centimetre snježnog pokrivača. U noći sa subote na nedjelju polako će pristizati sve topli zrak, pa će i kod nas snijeg prijeći u susnježicu, bez padalina tek od ponedjeljka. Detalje o vremenskoj prognozi doznajte za koju minutu i za vijesti iz sporta. U 21 sat večeras, a i sljedećih petaka, budite ponovno uz emisiju Željoteka. Dnevnik je gotov, hvala vam za pozornost i ugodna večer.